Općina Nedelišće vrlo dobro zna koristiti sredstva Europske unije. Samo u ovoj godini realizirala je tri projekta energetske obnove zgrada javnog sektora vrijedna više od 3 milijuna kuna, od čega je preko 2 milijuna bilo bezpovratnih sredstava. Povodom toga u prostorijama Nacionalnog gimnastičkog centra Aton održana je završna konferencija projekata koju je prisustvovao i ministar graditeljstva i prostornog uređenja Predrag Štromar, naglasujući pritom odličnu suradnju ministarstva sa općinom Nedelišće te ostalim općinama i gradovima na sjeveru Hrvatske. Najprije moram reći da je lijepo doći ovdje u Međimurje, na sjever Hrvatske i posebno kad dolazimo na one projekte koji su završeni i kad vidimo korist od onoga što smo dogovarali prije godinu ili dvije. U Republici Hrvatskoj trenutno se za 5 milijardi kuna uh, realizira projekata u energetskoj učinko, učinkovitosti. Više od 1300 javnih zgrada. Uh, to je više od 390 škola, više od 90 vrtića. Uh, koja je korisnost toga? Sigurno su uh, sigurne i tople učionice, zbornice, ambulante. Uh, imamo korisnost za naše građane, za naše ljude. Uh, jako dobro surađujemo ovdje na sjeveru sa načelnicima, gradonačelnicima, županima. Uh, imamo puno projekata Načelnik Darko Danija istaknuo je zadovoljstvo što su uspjeli na vrijeme pripremiti i realizirati projekte energetske učinkovitosti i što će se time osvariti velike uštede na energentima. To je općinska uprava, to je sportski dom Macinec, sportski dom Slakovec. Vrijednost investicije je bilo malo preko 3 milijuna kuna za sva tri objekta. Mi smo dobili nepovratna sredstva u vrijednosti preko 2 milijuna kuna. Znači dio radova je bilo koji su bili neprihvatljivi što se tiče energetske učinkovitosti, ali ti radovi su se sad jednostavno trebali odraditi, ali mi smo je više nego zadovoljni sa sredstvima koje smo dobili i sa objektima koji sad izgledaju kao novi, a s druge strane imat ćemo i veliku ovoga uštedu energije. Zahvaljujući natječajima Europskog fonda za regionalni razvoj i Ministarstva graditeljstva i prostornog uređenja, novi izgled dobila je zgrada općinske uprave te sportski domovi Macinec i Slakovec. Milijun i 140 tisuća kuna koštali su radovi na vanjskom i unutarnjem uređenju zgrade općinske uprave koje je ove godine zasjela u potpuno novom ruhu. Kompletno su uređena dva sportska objekta u Macincu i Slakovcu koja koriste sportaši i članovi udruga za svoje pripreme, nastupe i proslave. No na području nedelišća tu se ne prestaje s radovima. Uz investicije u infrastrukturu ulaže se i u gospodarsku zonu. Čekaju nas određeni radovi u gospodarskoj zoni Goričica, Evo, nakon dugih niz godina dok smo i tu zonu dobili, konačno kreće izgradnja prvih hala. Kroz mjesec dana kreće prva, a početkom godine još dvije hale. Mi ćemo do prvog šestog imati tri nove hale i nova radna mjesta, što nam je u biti prioritet. Ministar graditeljstva i prostornog uređenja Predrag Štromar pozoje sve jedinice lokalne samouprave da prate natječaje i da izrađuju i apliciraju svoje projekte. je da će ministarstvo krajem godine raspisati 200 milijuna kuna vrijedan natječaj za više stambene zgrade, a na proljeće iduće godine očekuje prijeve za energetske obnove javnih zgrada za koje će se osigurati više od 300 milijuna kuna.